vjernik i vjernica ne smiju da idu za većinom. Oni koji se brinu za sebe i za svoju dušu na dunjalu, kao posebno sutra na ahiretu, ne smiju da idu za većinom. Wala in tuti akthara man fil ard yudilluka an sabilillah. Ako bi ti slijedio većinu, ako bi se ti povodio za većinom, oni bi te odvratili sa Allahovog puta. Vjernik i vjernica moraju da vode brigu o svome ahiretu, o onome što ih čeka sutra na sudnjem danu. Moraju da poznaju ta stanja, te situacije u kojima će se neminovno naći. Moraju da ih poznaju da bi se i pripremali za njih. Jer sutra kada nastupi drugi svijet, kada se desi sudnji dan i nastupi ahiret, drugi svijet, nema više povratka. Nema više povratka na dunjaluk, pa da naučimo te lekcije i da ih sprovedemo u praksu. Stoga, dok smo još na dunjaluku, u kući rada, kada se radi i kada se priprema za ahiret, iskoristimo svaku priliku.